Moram reći doista sa zadovoljstvom da smo utvrdili zajedno danas svi da kurikularna reforma, sveobuhvatna kurikularna reforma mora se nastaviti, riječ je o budućnosti naše djece, o budućnosti naše planete. Naravno da u javnoj raspravi koja će uslijediti svako će imati pravo izreći svoje mišljenje, pa tako i političari, međutim ja se sa svoje strane obvezujem da ću kao predsjednica Republike Hrvatske doista učiniti sve kako bih otklonila političke utjecaje na proces kurikularne reforme i kako bih omogućila da rasprava koja je pred nama bude sadržajna, da bude rasprava zajedništva i da pri tome vodimo računa prije svega o cjelovitoj reformi koja mora odražavati kako potrebe tržišta, tako i moderne svjetske trendove, kako bi naša djeca bila rame uz rame onim najboljima, najuspješnijima i najrazvijenijima.